Islamska zajednica je sastavni dio ovoga društva i sama snosi odgovornost. Ali ona nema ni resurse ni mogućnosti da sama odgovori tim izazovima. Mi se, braćo, borimo za svako dijete bespoštedno, za svakoga mladića i djevojku. Mi smo u misiji. Nećemo odustati niti se umoriti i nije nam teško, ali se suočavamo sa problemima nepremostivim, sa izazovima nesavladivim. Kad mi to mlado biće dovedemo u džamiju, kad dođe ovdje, ono i ovdje vidi nered, neslogu, razliku. Umjesto da je ušlo u lađu spasa, u mirnu luku, ono dođe ovdje i počne se pitati ko od ovih ljudi ispravno klanja? Ko od ovih ljudi ovdje ispravno razumije vjeru? I pošto je mlado, pošto želi da se istakne, pošto hoće da bude primijećeno, ono prihvati to što je novo, to što ga čini drugčijim u odnosu na našu vjekovnu tradiciju. To je incident u safu, to je incident u džematu. I onda mi nevažnim, prežvakanim temama se bavimo, umjesto da razumijevamo suštinu vjere i od te omladine naše pravimo društveno aktivne ljude, korisne ljude. Nećete me, nadam se, pogrešno razumjeti. Reći ću jednu rečenicu koja će vam na prvi mah malo više proparati uši. Mladić od 20 i 21 godinu koji je svaki vakat u džamiji, ja mislim da je to neki besposličar. On bi trebao da klanja jedan vakat na njivi, jedan u šumi, jedan na poslu. Kako on ima vremena biti 5 puta dnevno u džamiji u našem društvu u kojem nije radno vrijeme prilagođeno namazu. Mi živimo ovdje. Naša vjera je omogućila olakšice sve. Ja ovo ne govorim da ljudi ne dolaze u džamiju, već da razumijemo da nije sva naša vjera u namazu. Nama se događaju u društvu čuda. A vi koji ste država, koji imate resurse, vi od općinskog pa do najvišega nivoa, vas pitam sad, gdje je u našem gradu sportska dvorana u kojoj bi naša djeca, ova omladina naša, igrala besplatno lopte? Ima li? Vijećnici, načelnici, pomoćnici, ovdje se događaju zločini. Gdje će ta naša djeca otići navečer igrati lopte? 60 maraka je sat vremena igrati lopte. Okle im pare? Nema. Niste se pobrinuli. Ko je odgovoran za zločine? Gdje je to u našem društvu, u našem gradu? Mjesto gdje bi po preporuci psihologa, pedagoga, sociologa bilo osmišljeno neko mjesto za druženje te naše omladine. Koliko ste, dragi naši izabrani predstavnici u vlasti, u budžetu odvojili para, na primjer, za amatersko pozorište? Evo u Domu kulture da djeca naša idu da se druže. Koliko ste odvojili para? 0. Koliko ste odvojili para za kupovinu novih knjiga? Za, na primjer, otvaranje nekog, to se kaže, omladina će me razumjeti, IT centra. Nekog centra gdje će biti kompjuteri najsavremeniji, gdje će općina, država platiti stručnjake da naša djeca idu učiti programirati, da budu korisni umetu čovječanstvu. Koliko ste izdvojili novca za našu omladinu?